ne mislimo da je baš svima idealno i da postoji uvijek jako, jako puno prostora da napravimo još. I zato smo, radeći na našem programu za kampanju za ove izbore za Hrvatski sabor, odlučili definirati da ćemo u iduće 4 godine doseći prosječnu razinu razvijenosti sa 75% na 80% Europske unije. Da ćemo investicijski kreditni rejting dignuti za stepenicu koja će onda konačno po prvi put u povijesti naš kreditni rejting opisati sa slovom A, a to je, vi znate, A1 špica, jeli, to se ovdje govori kao da smo u susjedstvu, najviša moguća razina, a to znači niže zaduživanje države, niže zaduživanje banaka i niže kamate za naše građane. Da ćemo slobodno. Nije to tako loša ambicija. Da ćemo ovu prosječnu mjesečnu neto plaću, koja je sada na 1239 eura, zasigurno dignuti na 1600 eura, da ćemo minimalnu plaću sa 840 eura bruto dignuti na 1250 eura bruto, da ćemo ogromnim investicijama u predškolsko obrazovanje, to jest dječje vrtiće, ukupno je trenutno u tijeku projekata obnove, izgradnje, dogradnje ili potpuno novih vrtića, njih čak 800, osigurati do 2030. da svako hrvatsko dijete, bilo gdje da živi, ima mjesto u dječjem vrtiću. A ono što je posebno važno za nas, za stranku i vladu, za političku koncepciju i filozofiju koja je obitelj, nukleus hrvatskoga društva, šaljemo poruku svim majkama da će za svako rođeno dijete majke dobivati godinu dana mirovinskoga staža, a dobna granica za odlazak u mirovinu smanjit će se za godinu dana po djetetu. Dakle, dvostruki plus. Uložit ćemo sve skupa 2 milijarde eura u osnovnoškolsko i u srednjoškolsko obrazovanje. Povećat ćemo mirovine da budu prosječno 750 eura. Nastavit ćemo sa zelenom, to jest energetskom tranzicijom i povećati da nam udio obnovljivih izvora energije bude na 2,2500 megavata iz elektrana, dakle krećemo u ono što je najbitnije u kontekstu velikih klimatskih promjena, postupno napuštamo fosilna goriva, prebacujemo se na ono čega imamo u obilju, to su hidroelektrane, to su vjetroelektrane, solarne elektrane, biomasa, bioplin, geotermalni izvori energije, sve ono što nam je ključ da nam naš, uz korištenje nuklearne elektrane Krško, naš energetski miks bude što zeleniji, dakle sve manje i manje dodatnih emisija CO2, a da pritom cijena električne energije ostane priuštiva za naše građane i za naše gospodarstvo. Do 2026. dignut ćemo kapacitete LNG terminala na Krku sa 3,1 milijardu kubika godišnje na 6,1 milijardu kubika godišnje, time postati nezaobilazno regionalno energetsko čvorište koje ima snage da plin transportira u južnom plinskom interkonekcijom u Bosnu i Hercegovinu, osobito u krajeve gdje žive naši Hrvati, da ga transportiramo odavdje uz vas u Sloveniju, u Austriju, u Bavarsku, u Mađarsku i da ta snaga Hrvatske sa svojim geostrateškim položajem zaista bude vidljiva u svim mogućim aspektima europske energetske politike. Ući ćemo u ovo doba 2026. u OECD, jačat ćemo hrvatsku vojsku, hrvatsku policiju i nadasve uvijek snažno voditi računa o dignitetu hrvatskih branitelja, kao što smo učinili u našem mandatu sa novim zakonom o hrvatskim braniteljima, sa zakonom o nestalima, sa zakonom o civilnim stradalnicima Domovinskog rata, sa 4 izgrađena veteranska centra u Petrinji, Daruvaru, Sinju i Šibeniku, a u novoj turi veteranskih centara potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, koji vas sve pozdravlja, obećaje da ćemo izgraditi
za zahvalnost hrvatskim braniteljima ovdje na sjeveru Hrvatske i jedan od tih veteranskih centara u Krapini.